Pozdrav svima! U ovom i u sljedećim videima govorit ću o napetim ramenima i načinima jednostavnim kako ih se možemo riješiti. Glavni uzrok napetosti u ramenima je položaj u kojem je čovjek zgrbljen, u kojem je glava ispred kralježnice za svakih 2,5 cm. Osjećaj u vratu je kao da je 6 kila obješeno na glavu i da vuče prema naprijed. Toliku silu treba svladati vrat, a kako vrat to ne radi sam, rade zbog svojeg položaja, pomažu i ramena. Dakle, plan nam je ojačati mišiće koji su oslabili od položaja, odnosno promijeniti ponašanje koje je do toga dovelo. Ova promjena ponašanja je čak preduvjet, jer ako nastavite raditi lošu naviku koja je dovela do napetosti ramena i zgrbljene pozicije, onda sve vježbe kojima se bavite imaju samo malu i tu želimo djelovati na uzrok, a to je najčešće da predugo sjedite bez pauze. Koliko je predugo? Za ilustraciju, olimpijcima su popikali elektrode za elektromiografiju i gledali su u kojem trenutku se mogu primijetiti štetne posljedice sjedenja. E pa, za pola sata neko ko je u vrhunskoj olimpijskoj formi više ne može sjediti bez posljedica. Što to znači za vas? Ako vas trenutno nešto boli, recimo napeta su ramena i zato gledate ovo, ne biste trebali sjediti duže od 20 minuta u komadu. Već sama ta promjena da se svakih 20 minuta barem ustanete, ne morate čak ni šetati, minimalna intervencija je barem ustanete, trebala bi s vremenom vam olakšati probleme. A ja vam predlažem sljedeće: uzmite kuhinski tajmer, ona jaja budu ili rajčice ili već svejedno koji dizajn, što vas najviše veseli. To navijete, bitno da je mehanički, jer ovi softverski da pikate i odgađate to troši previše vremena. Dakle, navijete jedan takav, stavite ga kontra od mjesta gdje puno stojite ili sjedite. U stvari zajednički nazivnik je da ste nepokretni. Nakon sjedenja treba ustati za pauzu, a nakon stajanja treba sjesti za pauzu. I ako vas boli, napinje, ne samo ramena, nego može biti i u leđima i u vratu, onda 20 minuta narihtajte, stavite na drugi kraj sobe, kad zazvoni, dignete se, odete tamo, navijete, još se malo prošetate i zaustavili ste dolijevati ulje na vatru. To je dakle nešto s čim idete na uzrok, mogući uzrok. Sad ja pričam generalno, ne znam tko me sve gleda, u kakvom je problemu, ali ako se djelomično prepoznate u ovom, svakako vam garantiram da vam česte pauze ne mogu štetiti, česte pauze u sjedenju, naprotiv, da će vam samo poboljšati kvalitetu života. E sada, posljedice. Na nivou uzroka češće da prekidamo sjedenje, a na nivou posljedice ramena su napeta. Kako im pomoći? Pa idemo jednu vježbicu u kojoj ćemo ojačati stražnju stranu vrata tako da nam duže vremena glava može biti uspravna iznad kralježnice i manje vremena da provodimo u položaju glave isturene na naprijed, što će onda rasteretiti ramena. Dakle, prepletite prste negdje na pola, ne skroz, zadržite jedan osjećaj prostornosti, prepletite prste iza i lagano utiskujte. Prvo mali pulsevi, sa možda 20% snage, probajte gurnut ruke iza, a ruke ne daju. Kriterij da smijete raditi ovu vježbu je li vam ugodno. Ako vam paše, probajte sa udahom, malo potisnuti izdah nazad
udah. Dakle, ako je hranjivo, ako ne zahtijeva veliki napor, ako je ok u ramenima, ako nije ok u ramenima, ovo možete raditi ležečki. Legnete, jastučić pod glavu, evo da pokažem, bez jastučića do duše, ali shvatit ćete o čemu se radi, i lagano utiskujete. Ravnina lica treba ostati prema nebu, odnosno plafonu, nepromijenjena. Ok, 10 takvih, pa mala pauza, kakvih 30 sekundi u kojoj možete raditi neki drugi pokret, da ne bude i previše toga napred-nazad. Tik-tak je jako dobar, pod uvjetom da ne vučete. Ili samo se odmorite, osjećate odjeke onoga što ste radili u vratu, kako se stišavaju. Idemo u drugu rundu, probat ćemo sada statiku. Zanima nas i izdržljivost tih mišića, jer nije da s njima ćemo odjednom dići neku veliku težinu i onda da idu na odmor, nego kad sjedimo, stojimo, bilo što kroz dan, u konstantnoj smo borbi protiv gravitacije i treba nam izdržljivost. Sad, opet prepletem do pola, uspravim se udobno, opustim ramena i lagano počnem utiskivati 10, 20, 30, 40, 50%. Pridržim tu, ništa se nije pomaklo, malo kao da mi se napravio podbradak. I popustim 5, 4, 3, 2, 1 i sada ne guram. Ok, idemo još jednom, znači 10, 20, 30, 40, 50% snage, ruke pružaju otpor. U stražnjoj strani vrata je ugodno, zapamtite, to je uvjet. I polako puštam, 5, 4, 3, 2, 1 i ništa. Još jednom. Ostavim kakvih 5 do 10 sekundi i polako puštam. Ok, dakle, ovo je nešto što možete ubaciti ako vježbate u svoje redovne vježbe ili možete koristiti na nivou alata kad se sjetite da bi vam dobro došlo. Nemojte pretjerati s tim, opasno je ako imate samo jedan alat, tako da ako ovo radite jedanput dnevno, dovoljno je. Za početak je dovoljno. U sljedećoj epizodi pripremite kišobran i to, molim vas, ne bilo kakav, nego sa ovakvom drškom. Pokazat ću vam kako da pritiskom otpustite napete točke, mikrogrčeve u ramenima. Lijepi pozdrav i pretplatite se, odnosno kliknite subscribe, ništa ne košta, share, like nekome koga znate da bi ga ovo zanimalo, podijelite sadržaj. I još jedna molba, ako ste stigli do ovdje, a sad je već koliko, 8 minuta, ornitološki laboratorij traži 1000 pretplatnika, slično kao i ja. Oni s tim misle financirati dio svojih aktivnosti, naime spašavaju ptice, liječe ih, othranjuju male ptice koje su pale iz gnijezda i onda ih vraćaju u prirodu. Poznam ih, prijatelji smo, jamčim za njih iz prve ruke, dakle, molim vas, linkat ću na njih, odnosno opis ću staviti u video dolje, pa im kliknite subscribe, to je najmanje što možete napraviti, a primaju i donacije. Hvala vam lijepo i vidimo se u sljedećoj epizodi za koju trebat će vam kišobran bez obzira na prognozu. Lijepi pozdrav!